bok, ja sam Albin Kapurović, stručnjak koordinator prodaje u plinu i energiji. Moj dan obično započinje provjerom mailova, odgovaranje na nekakve upite kupaca, nakon toga naravno usklađivanje sa dnevnim kalendarom i potencijalnim sastancima koje imamo taj dan. Obično nakon toga, ovisno o periodu godine u kojem se nalazimo, izrađuju se ponude koje se u nekoliko iteracija pregovaraju s kupcima. Sve se to naravno mora i evidentirati i provesti kroz nekakav izvještajni dio. Popodne, ako nisam na terenu, onda obično sudjelujemo na nekakvim sastancima gdje rješavamo trenutne pozicije, da li duge, da li kratke, ili definiramo nekakve interne procedure i pravila po kojima se posao odvija. U svom svakodnevnom poslovanju najviše surađujemo sa dijelom operationsa, sa djelatnicima iz operationsa koji papirnato provode ugovaranje po prihvaćenim ponudama. Također dosta surađujemo i s djelatnicima riznice po pitanju instrumenta osiguranja plaćanja, izloženosti i potrebnih kreditnih limita i sa djelatnicima pravne službe kako bi se osigurali da sve protiče u skladu sa pravilima tržišnog natjecanja. Ajmo reći, ovisno također o dijelu godine, ali ako je intenzivna sezona ugovaranja, onda sam možda nekakvih 30 ili 40% svog vremena na terenu. Također, ako je nekakav period božićnih blagdana ili, ajmo reći, kad se obilaze kupci, onda također sam možda 30-40% vremena na terenu. Obzirom da su energetska tržišta ne samo geopolitički i infrastrukturno povezana, svaka cijena plina u konačnici koju kupac plaća mora biti na neki način povezana i referirati se na svjetske burze, odnosno burze plina. Najčešće se koristi kod nas austrijska burza CEH, na kojoj se onda naravno dodaju nekakvi troškovi i spread koje naplaćuje opskrbljivač ili trgovac plinom. Mi kao opskrbljivač nastojimo da naš proizvod ne samo cjenovno nego i sa svojom kvalitetom bude najpovoljniji za krajnjeg kupca i da u konačnici on bude najzadovoljniji. Najbolje na mom radnom mjestu je što imam priliku pregovarati i razgovarati sa decision makerima u različitim kompanijama, u različitim industrijama i prilikom toga steći uvid u nekakve specifičnosti njihovog poslovanja, a samim time obogaćujem i sebe i učim nešto novo. Kao najizazovnije istaknuo bi kada trebamo pravovremeno reagirati na nekakve pozivne natječaje gdje je u vrlo kratkom roku potrebno producirati ponudu sa svim njenim elementima i to ponekad zna biti zahtjevno. U ovom poslu jako je bitno poznavati pravila tržišne igre, dobro poznavati regulativu i biti spreman u pravom trenutku pravovremeno reagirati i biti odlučan. Završio sam Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, nakon toga sam upisao i završio MBA studij ekonomija energetskog sektora na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Član INA-ine obitelji sam otprilike godinu dana, ali u industriji sam prisutan već 14 godina, od dispečinga, upravljanja projektima pa u konačnici do prodajnog dijela. Pa evo, ja sam završio taj MBA ekonomija energetskog sektora gdje stvarno stekneš uvid u taj energetski dio biznisa. Svakako bi to preporučio nekom ko nema možda zaleđe u energetskom sektoru, radio je možda prodaji ne konkretno energetici, tu bi stekao nekakav uvid kako taj sektor funkcionira i naravno umrežavanje je tu broj 1.